Draga djeco, ispričat ću vam jednu vrlo neobičnu, ali istinitu priču. Tu priču ispričali su mi leptiri i bumbari, koji su veliki prijatelji cvijeća. Svake godine cvijeće priređuje svoj veliki, raskošni ples do zore. To se događa svake godine u isto doba. Samo mi ljudi teško doznajemo točnu noć i mjesto plesa, jer cvijeće je tajanstveno. I sami znate da nikada ne govori. Čitavu noć cvijeće se priprema za taj ples. Kroje se šarene haljine, nježni ukrasi i čudnovate kape. A uzorke iz dalekih krajeva donose im leptiri na svojim krilima. Ja sam Ruža, kraljica cvijeća. Ja na plesu uvijek zablistam u svome nježnom ruhu, kojega još pospem opojnim mirisom. Mislim da ću i ove godine biti najljepša na plesu, kako i dolikuje jednoj kraljici. Ni ja se ne mogu postidjeti svojim izgledom. Ove godine izabrala sam modernu, ljubičastu boju. Jedan leptir šapne mi je da ću i ja biti najljepša. Tu sam i ja, prekrasni tulipan. Ja sam već spreman za sutrašnji ples, gdje ću i ja zaplistati u svom novom ruhu. Vi sigurno poznajete sveto cvijeće. Brali ste ga u šumama, kupovali kao dar za rođendan i sve je mirisalo u vašim vazama. Ali postoji cvijet koji se ne prodaje po trgovinama, ne bere se na proljetnim šumskim šetnjama, ne miriše lijepo, nitko ga ne voli i ljudi ga gaze. Pa čak ni večeras, kada su svi radosni, on tuguje u jarku. Kako sam jadan i nesretan! Svi se pripremaju za ples, a vidim moju haljinu. Sva je ružna i izgažena. Kako ću se samo pojaviti ovako pred svima, a posebno pred našom divnom kraljicom. Ma tko to plače i kuka? Čekaj, pa to je maslačak. Zašto plačeš, prijatelju? Svi se raduju, a ti si tužan. Reci, možda ti mogu pomoći savjetom. Haljina mi je zgažena, ne mirišem lijepo, kao ruža ili jorgovan. Nemam plavu boju potočnice, ni ponosno držanje zumbula. A sutra je ples. Ne želim biti najružniji. Imam već 96 godina i prešla sam svih 5 livada koje postoje na svijetu. Ali ne znam kako ti mogu pomoći. Pričekaj, sazvat ću sve kukce i pitati ih za savjet. Sigurno će ti neki od njih znati pomoći. Nadam se da će mi oni znati dati savjet. Ipak su kukci najpametnija bića na svijetu. Žao mi je, dragi maslačku, ali nitko nije znao kako ti pomoći. Morat ćeš se pomiriti s time da ćeš ipak propustiti ovogodišnji ples. Ajoj, baš sam nesretan. Ja sam izgleda najružniji cvijet koji postoji. Oj, kako mi se spava. Mislim da ću malo odrijemati ovdje. No u jarku na povišenom mjestu, među šivljem i otpacima, stanovao je neki stari, vrlo ružni pauk, koji nikada u životu nije bio dobar. Bio je zloban i pakostan, a nitko ga nije pozivao na svečanosti. Ne znam zašto odjednom osjećam toliku tugu u srcu. Mislim da mi se približava smrt. A ja nikada nikog nisam volio. Nikada nikome nisam donio radost i darovao sreću, nego samo tugu i suze. Pogledaj ovog jadnog maslačka. Znam
istkat ću mu haljinu, nježnu i prozračnu poput najfinije paučine. Haljinu kako nema ni jedan cvjetak. Učinit ću nekome radost i biti će mi lakše umriti. Jer teško je ostaviti svijet kada saznaš da te nitko nije volio. I stari pauk se dade na posao. Radio je neumorno čitavu noć, a haljina je ujutro bila gotova. Svanulo je jutro, a i haljina je završena. Evo, mali maslačku, odjeni ovu haljinu i biti ćeš prekrasan, a svaki cvijet na plesu morati će se diviti tebi. Pa ja ne mogu vjerovati, moja haljina je jednostavno čarobna. Hvala ti, dragi pauče, ni sam ne znaš koliko si me usrećio. I u svojoj prozračnoj pamučnoj haljinici maslačak ode na ples. Pogledajte svi, pa to je maslačak! Kako samo ima prekrasnu haljinu? Maslačak je najljepši! Da, maslačak je najljepši! Da, maslačak je najljepši! Dođi, dragi prijatelju, i zapleši s nama! I tako su svi prijatelji plesali do dugo u noć.